koja protestovna tema kako spriječiti genocid koji vlada krvi nad građanima Hrvatske. Posebno pozdravljam ovom prilikom cijenjenog gospodina saborskog zastupnika Don Ivana Grubišića koji se bez glumljenja odmah odazvao ovom pozivu, prilagodio je svoje obaveze ovom sastanku, čim je pokazao da je osoba koja iako je otišla u Sabor, nije zaboravila svoju bazu i ljude koji su ga odabrali i imenovali u Hrvatski sabor. Pozdravljam i gospodina Roberta koji će nam ovom prilikom iznijeti svoje planove, svoje razočaranje sa institucijama sistema, najavit će određene akcije protiv glavnog državnog odvjetnika Mladena Bajića i malo će nam govoriti o odnosima koje on ima sa hrvatskom političkom društvom i institucijama koje bi trebali raditi svoj posao i raditi. Pozdravljam ovom prilikom gospodina Radovana Smoglinu, jednog našeg političkog aktivista i osobe koja je omogućila održavanje ovog skupa i koji je uvijek spreman podržati ovakve inicijative. Tu je zatim gospodin Tonči Majić koji je došao iz Splita, došao je gospodin Panđić iz Osijeka, došli su ljudi iz Rijeke, došli su zapravo ljudi iz svih krajeva Hrvatske. Saša Radović došao je iz Istre, njemu bilo teško prevaliti 300 km da bi se obratio ovom skupu. Pozdravio bi ovom prilikom i najpoznatije hrvatske zviždačice koje nažalost nisu ovog puta s nama. To je Vesna Balenović, Ankica Lepej i naravno prošli put me zamolila da joj spomenem. Ona je dosta u teškoj situaciji, ne može doći. I gospođa Maja Medeta iz Makarske koja je zapravo počela isto tako jednu svoju kampanju i borbu protiv sistema i protiv institucija. Nadam se da će na kraju biti uspjeti. Protiv njih je Zagrebačka banka, tajkuni i tako dalje, ali što je protiv njih već, to nam je pobjeda, to nam je pobjeda svađa. Kada smo određivali temu ovog stola, zapravo nazvali smo okrugli stol zbog toga što mislimo da niko, da smo svi jednako pravni, jednako vrijedni. Ovo je samo zbog tehničkog uređenja je ovdje stola, vi ste možda u drugom planu, zapravo svaki od vas jednako vrijedi. Zavisi o tome ko na kojem području što radi, koliko može doprinijeti. Dakle, meni su zamjerili što je naziv ovog okruglog stola genocid koji hrvatska vlada provodi nad hrvatskim građanima i rečeno mi je, to je možda preteška riječ, možda ipak to nije genocid, možda je to, možda smo odabrali pretešku konstrukciju. Ja sam, što sam više razmišljao o toj riječi, ja sam sve uvjereniji da to uopće nije preteška riječ i da je to izuzetno precizna riječ koja odražava tako pravo stanje stvari. Pa da pojasnim možda detaljnije što znači genocid u izvornom prijevodu. Dolazi od latinske riječi, dakle riječ genocid, dolazi od latinske riječi genos, što znači rod, i considere, što znači ubistvo. Prema rječniku stranih riječi, genocid znači zločin protiv uperen protiv čitave nacije. Genocid je istrebljenje naroda. Ovo što se događa sa hrvatskim narodom i hrvatskim građanima, apsolutno nije ništa drugo nego genocid. Radi se o sustavnom uništenju hrvatske nacije i ukoliko se ništa po tom pitanju ne poduzme, za vrlo kratko vrijeme imat ćemo vrlo ozbiljnu depopulaciju stanovništva i umjesto nekakvog progresa u rastu stanovništva koje što je trend u cijelom svijetu, mi ćemo imati smanjenje broja građana koje ćemo vjerojatno morati nadomještavati sa nekakvim radnom snagom izvana, iz susjednih zemalja i tako dalje. Dakle, što je vrijeme više odmicalo u našoj pripremi, to sam bio uvjereni da zapravo i nema preciznije riječi od genocida. Budući da je genocid, riječ genocid se u suvremenoj
političke povijesti upotrebljava nakon 1946. godine, nakon procesa protiv u Nürnbergu protiv nacističkih zločina. Dakle, genocid ima i elemente kazneno-pravne kategorije. Dakle, u nekakvoj konačnici, koliko se stvari kako nastave, mi definitivno možemo i pravno goniti odgovorne srbijanske vlade da su počinili štetu hrvatskom narodu i hrvatskim građanima sa svojom nesposobnošću, nekompetentnošću i definitivno ni na koji način nisu zaslužili da budu tamo gdje su sad. Ja neću previše oduzimati vrijeme vama zbog toga što evo, okupilo nas je upravo onako koliko smo pretpostavljali. Na sljedećem okruglom stolu bit će malo drugačija situacija, ali o tome ćemo kasnije. A sad pa predlažem da za početak svako od vas ko se javi za riječ imaće pravo govoriti 3 minute kao u raspravi i nakon toga kad svi iznesu svoju raspravu imat ćemo repliku od 1 minute tako da bude dinamično. Na kraju ovog okruglog stola pročitat ćemo zaključke koje ćemo probati koncentrirati na temelju vaših iskaza i te zaključke ćemo poslati predsjedniku države, premijeru i europskoj predstavnicima Europske unije i naravno i hrvatskim medijima. Vidjet ćemo što će se po tom pitanju napraviti, ali definitivno želimo pokazati da postoji jedna grupa građana koja misli svojom glavom i koja je sposobna participirati u promjenama koje su definitivno nužne za ovu Hrvatsku. Nešto duže izlaganje imat će ovdje prisutni za stolom gospodin Ivan Grubišić zbog njegovog posebnog statusa, gospodin Robert Matijević zbog osobne tragedije i problema koje ima sa hrvatskim institucijama, gospodin Radovan Smokvina i nakon toga ćemo prepustiti pješama, vjerujem tu da će biti zanimljivo i dinamično. Pa ovom prilikom riječ predajem don Ivanu Grubišiću. Ja ne vjerujem da ovog suda gospodom Grubišić neće biti brita jezika ko što je sad, ko što je bio tijelo. Pitamo je Vlado Šeks, na početku zasjedanja 7. saziva Sabora, a očekivao sam jerihonske trube, a ti skoro baš utiš. Da sam ja dovolio da sam promijenio strategiju. To je bilo jasno, ali jako je promijenjena strategija. Da su očekivali, što je sad rekao, govornik, britak jezik i jasnu osudu svega onoga što opterećuje hrvatsko društvo, a toga je zaista mnogo. Kad čovjek gleda sa strane, onda je to jedan pogled, a kad uđeš unutra u sustav i postaneš dio toga sustava, onda stvari ne da vidiš da su drukčije, nego nadireš i uzroke takvog stanja i vidiš da je zlo više umreženo, bolje umreženo nego dobro. I da je u Hrvatskoj, nažalost, bolje organizirana mafija bilo kojeg područja od same države, mafija, razni lobiji koji su također jako povezani, i ostaje pitanje ko zapravo upravlja prave institucije ili organizirana mafija i lobiji.
stanje svijesti i stanje kako proživljavamo. Ono što sam želio je jedno, a što ću postići je nešto sasvim drugo ili ništa neću postići. Da se moraš uklopiti po najprije prošlo pravilanje rada sabora i jedan tih okvira je nemoguće doći do riječi jer minutaža je štetno određena, redoslijed određen, predviđen i teško se je probiti posebno dok nismo imali sve do 7. mjeseca, nismo imali svoj klub i onda ne možeš nastupati u ime kluba, jer smo bila dva zastupnika. Sada u ovom mjesečnom dijelu zasjedanja, sad je nastupio Sabor, sad je kao za ovaj tjedan radi smrti gospodina Šprema, ali ćemo mi kao dva nezavisna zastupnika formirali smo klub nezavisnih zastupnika uz pomoć gospodina Mađara koji je u klubu nacionalnih manjina, a oni opet po nekom pravu imaju pravo da budu u dva kluba štanovi. Tako da on ostaje u klubu nacionalnih manjina koje su potpisale sporazum i podršku u Kukuriku koaliciji. On je bio voljan pristupiti, ali je rekao ne mogu konačnu odluku donijeti dok ne dobijem dozvolu od Milanovića, jer smo im dali podršku, mogu li ući u vaš klub bez ikakvih pretenzija da neko nešto naređuje, upravlja ili da ima neke upravne nadležnosti i prava, samo da možemo formalno osnovati klub. On je član kluba, ali ne dira se u rad kluba, niti... I to je prednost ove inicijative Saveza za građansku etičku Hrvatsku, da će nas se više čuti nego što nas se čulo. A reći još jednu koja nije izašla u novinama anegdotu, ali zapravo događaja na početku sjedanja sabora, da su me dvije saborske zastupnice iz SDP-a pozdravile i rekle da su molile Boga da ja uđem u sabor. Ja sam rekao, pa to je malo čudno da ste vi molili Boga da ja uđem u sabor. A kada može li se znati radi čega? A kada mogli smo Boga da uđete u Sabor i vi ćete reći šta mislite? A kada, a vi ste, koliko se ja sjećam, tri mandata reći u Saboru. Jesmo, kaže, ali partijska disciplina. Tako se poznao taj račun rad. To je dobro, ja ću nastaviti da me umije. I u najbližoj sjednici zakona su nam repliku, da se sjeća niže svega ovo što sam govorio, jer od vremena, onda sam rekao da bi volio da ja i kolega u Saboru, kao nezavisni zastupnici, nestranački zastupnici, a pitali su nas prije zasjedanja Sabora Franko Bačić, predsjednik, odnosno tajnik HDZ-a, zanimanje vi ste u Saboru, hoćete li uz nas u oporbu ili ćete u Kukuriku koaliciju? Ja sam rekao, ni s jednima, ni drugima. Mi ćemo biti nezavisni zastupnici i glasati po savjesti za ono što je za opće dobro, i za pojedinačno dobro čovjeka, a ne po diktatu oporbe ili diktatu stranaka na vlasti. Ali sam onda pozvao kolege zastupnike, sad je otvoreno, rekao sam, partijski
sabor dođete kao narodni zastupnici. To kao da sam rekao, a recimo da vas ovdje nema, ova četiri zida koja nas okružuju. Ništa, oni tamo su reagirali, nisu oni razumijeli, jer genetika je ovdje promijenjena u skladu očekivanoga, a ne potrebnoga. Još sam jedan put pozvao da se ostavi današnja pripadnost na Tuškancu, a da se radi za dobro naroda. To neće ići. Ali možda bude išlo ako Savez za građansku etičku Hrvatsku kao organizirana pokret, građanska inicijativa, uspije dobiti u budućnosti više nezavisnih zastupnika, pa je samo dizanje ruku na to u Saboru donosi prevaru, a ne mišljenje. I ako nemaš dovoljnu ruku, ne može stvar proći. Naprosto ne može ne prolazi. To je kao jedna kritika postojećeg. A drugo što s obrazloženjem gospodina Petričića se slaže, da se može govoriti ali uvjetno ili u navodnim znakovima o genocidu, nije genocid u smislu stani prezid, ubij, uvijek što je gotovo. Ali postoji mobbing koji ubija ljude, koji ne omogućuje da punim plućima žive, da imaju jednaka prava sa drugim ljudima. I sada, ako mogu nešto reći iz Saboru i Hrvatskoj vladi, u ne tako davna vremena sjedio jedan fratar u vojnoj obući, odjeći sa pištoljem zapasom i da je bio saborski zastupnik i da je u ovim pisu nije bio učinu sankcioniran, inače nije bio u pastoralu. Da je Adalbert Trević bio u vladi do zadužen za humanitarna pitanja, ali svećenik, i nije bilo problema, dobio je dozvolu od biskupa Kuharića, ali kad sam ja izabran za zastupnika u Hrvatskom saboru, onda sam pozvan na odgovornost i citiran mi je crkveni kanon sa strane nadbiskupa da se svećenik ne smije baviti stranačkom politikom i sudjelovati u javnim političkim dužnostima. U kanonu piše da svećenik se ne smije aktivno baviti stranačkom politikom. Ja sam onda biskupa rekao, biskupe, to se na mene ne odnosi, jer ovo je građanska inicijativa, a ne politička stranka. I ako se itko bori protiv političkih stranaka u smislu partitokracije, onda sam to ja i nazvao sam te stranke da su idiotske, jer se bave sa politikom samo iz vlastitog interesa, a ja sam protiv takvog organiziranja političkog života, a ne protiv parlamentarizma. Ne, to je kaže šija ili vrat, to je isto. A ja kažem, to nije isto, nego je to znak vašeg neznanja, usta daje budućnost, da građani mogu birati zastupnike sa neovisne liste, nestranačke liste, i da idu u Sabor ako dobiju glasove, to, dakle, na mene se to ne odnosilo. Ne, to je ili šija ili vrat. To je isto. A u nastavku toga kanona stoji da radi općeg dobra, iako je ugroženo interesi crkve,
biskup može svećeniku dozvoliti da se bavi jasnom stranačkom politikom. Ja sam za taj kanon, nisam član nikakve političke stranke, da je to građanska inicijativa Savez za građansku etičku Hrvatsku i da se na mene kanon ne odnosi. Kaže, odnosi se i ako uđeš u sabor, ti ćeš kažnje suspendiran od nekih čina na svetom reda. Da se misli da ipak to neće učiniti jer je očito da moraš tumačiti kanon u skladu onoga što piše, a ne što ti misliš i želiš. Međutim, prevladalo je ono što biskup hoće, da tako mora biti i da smo se vratili u vremena nazad 400 godina, kad je narod govorio kadija te tuži i kadija te sudi. Bez obzira na tvoja prava, bez obzira na ustav, bez obzira na ljudsko dostojanstvo, bez obzira što se ja savjesti govorim, dosta savjesno obavljao službu svećenika kroz 50 godina i u ničemu nisam se zamjerio vlasti, odnosno vodio u pitanje neke dogme crkve, ali jesam postupke crkve dovodio u pitanje što je zapravo grijeh propusta, šutila, bilo predložbi, bilo o korupciji, kriminalu, šutila, nije stala uz narod, nego šuteći zapravo odobravala da netko može 25-22-18 godina biti na vlasti uz tihu podršku, a nekada i javnu podršku crkvenih ljudi za stranku uz nas. Onda sam imao kanon pri ruci koji kaže da svećenik koji je udaren suspenzijom može se žaliti višoj crkvenoj instanci i samim činom utoka na višu instancu, a to su kongregacije u Rimu, suspenzija se suspendira. To u kanonu piše. Ja sad ne mogu ovdje citirati kanon, ali izaće knjiga koja će sve to biti napisano. I ja sam smatrao da sam suspendirao suspenziju utokom na kongregaciju za biskupe u Rimu. A biskup u svom dekretu o suspenziji nije naveo nikakvi pravni lijek šta ja imam pravo, jer bi on samo rekao neće piše vrtnicu, ne smiješ nositi svećeničko odijelo, dijeli sakramente, propovijedat, ništa. Ja znam da je to bilo i meni osobno teško, jer ja nisam bio svećenik samo tako. Jer sad, to je bilo moje opredjeljenje, način života. Ali još više radi naroda koji je do mene držao i da mojih stavova. I onda je na internetu bila objavljena anketa, možda ste gledali, na čijoj se strani u slučaju sukoba nadbiskupa Barišića i Donivana Grubišića. Anketa se je vrtila na monitoru jedno vrijeme, koliko oni drže ankete na portalu. Sudjelovalo je oko 4100 građana u toj anketi. 370 komentara. Od toga za mene je bilo 72%, za biskupa 10%, a neodlučeni 18%. Ono što su biskupu pisali na portalu, to ono što narod kaže, ne vidite i pasno pisali. Šta su mu sve rekli, što se dira, kako progoni čovjeka, ne da mu živi. Ali i prije tih
sankcija. A ja sam se žalio kongregaciji za biskupe. A on kasnije da dodaje nakon 10 dana što je prošlo, da se mogu žaliti, a već je vrijeme prošlo u određenom roku, kongregaciji za kler, i da ovo što se sad žalio kongregaciji za biskupe pogrešna adresa i nisam u terminu u koji je predviđeno to učiniti. Tako je to odbijeno i vraćeno, on sa kongregacijom za kler to rješava, da im nisam ništa pisao, a kongregacija za biskupe mi je odgovorila popratnim dopisom da je primila dopis. Ja kažem biskupu u jednom razgovoru i tačno čekaj taj odgovor, jer ja sam suspendirao suspenziju, da bi on mene zvao na razgovor, da je dobio odgovor iz Rima od kongregacije za kler, je samo sam poziv na kanon suspenzije i suspenzije, onak je ustajnost u nekosti. Da sam rekao biskupu, oprostite, ali ja s partijom neću imati poslu. Radite što hoćete, ja ostajem u Saboru, ali s mafijom je gore nego ulična mafija. Jer ulična mafija ima neka pravila u kojima postupno. Ne znam na koju mafiju mislite kad bi što... Ovi se doce spredili. Evo, u Srbiji mafija koja ne drži do vlastiti kanona ako treba nekoga prognati. To, tako. Pa to nije nastalo uzadu inkvizicija, da? Pa da je... Da smo, neke stvarima jesmo, to znam iz prve ruke, jer sam razgovarao sa gospodinom Supekom, kad je on prekinuo sa Franjom Tuđmanom, je Supek rekao, mi smo razgovarali, viđali smo se i da treba iskoristiti promjene u Jugoslaviji i osamostaliti Hrvatsku i dati joj usmjerenje. Razgovarali smo na glavu. Ali kad je on otišao u Ameriku, Tuđman, i u Kanadu, i dogovorio se sa ekstremnom emigracijom, radima na Valu, onda je se vratio, posjetio ga je Supek, onda mu je tražio Ivane, sve je gotovo dogovoreno, uz pomoć tajnih službi ovdje i 7 sekretara svoja u Bosni i Hercegovini, uz pomoć crkve mi ćemo stvoriti Hrvatsku. Kad mu je rekao Franjo, nemamo čemu razgovarati više, upravili se našo isupe, jer očekivao sam da ćemo formirati građansku Hrvatsku, demokratsku, pravnu, socijalnu, da sam kasnije etičku, a ne da ćemo se vratiti u srednji vijek. Mi smo se 90-ih godina vratili u srednji vijek, 300 godina prije Francuske revolucije. A nedavno jedna asocijacija kulturnih kardinala i francuskog kardinala je bio među tih kandidatima za mjesto pape, mjesto Ratzingera, rekao je prošlo ljeto, ovo je da je crkva za suvremeni razvoj u zakašnjenju od 200 godina. Jedna to je Francuska revolucija. 200 godina, na našim prostorima je 300-400 godina. Radili smo se u paradigmu istine autoriteta, bilo kojega, a ne da promoviramo paradigmu autoriteta istine. A za mene je autoritet, istina autoriteta, sve što smo do sada u povijesti imali,
najviše zla koje je učinjeno, učinjeno je ume te paradigme određenih autoriteta koji u crkvenom okruženju pozivaju se na pripjetu zavu Boga i na Boga i ne pogrešili, a u civilnom društvu, građanskom ili ateističkom pozivaju se na volju naroda. Ali to treba slušati. Pročitao sam ove, a preporučam vam tu knjigu pročitati, Osmi grijeh. Ima sedam glavnih grijeha, okolo svakog, svako se nabraja. A jedna je splitska spisateljica, nazovimo je tako, napisala knjigu Osmi grijeh posluh, ne posluh, nego posluh. I ona tvrdi u toj knjizi, sasvim opravdano, da u povijesti čovječanstva najviše zla, a tu nije isključeno i naše zlo, napravljeno je u ime posluha, bilo u obiteljima, bilo u crkvi, bilo u partijama, ideologijama. Sluša se, u Nürnbergu kad je bilo suđenje, niko se nije kajao, nego se pozivao kako je bilo, tako je moralo biti. Dakle, grijeh posluha, kao osmi grijeh, teški glavni grijeh, on je na djelu i danas i ovdje. Pojedinci to vide, imaju hrabrost da to kažu, napišu, a onda se da ja želio poznat posluha, ja nisam čitao na dah, su dva dana, mala knježica, ali onda se neke druge sada obaviti, ali možda bi u nekako sati počitao. Onda sam zvao tu gospođu preko pošte da dobije njen broj i imala je broj pravo na sebi, pa pisao, dali su mi broj i ja sam je zvao i javljam se, pitan je li to ta osoba, Natalija Rinci Duhović. Kaže, jesam? A kaže, ko zove? A kaže, zove Ivan Grubišić. Kaže, zove Ivane, vi ste, a kako ste? A kaže, živ sam. Dobro, živ sam. A kaže, pa mi se znamo. A kaže, Natalija, vi ste mi ostavili u arhivi. Ne znam. Pa kaže, čak ste me vječali. Čak ste na podvorjeti vječanja rekli neke stvari koje su izlične. Kada je sam osjetio da ima nekih nenavoda, ali misli koje sam ja govorio, ja kad čestitam vam na knjizu koju ste napisali, napravili ste kopernikanski obrad u antropološku tretiranju tema, svaka vam čast. Ona kaže, bit će mi drago, i vrijeme je tako da bude manje lomača, da je grijeha. Dakle, osmi grijeh posluh. Kad sam s biskupom rješavao taj problem, ići u Sabor, ali ne kao težnja, sad ću primati neku plaću, pa vamo tamo, ne. Nego sam sebi rekao, ako sam 50 godina živio za narod, a još osjećam da mogu nešto učiniti, onda ću ovaj ostatak posvetiti narodu, boreći se i dokazujući da se može biti pošten političar i normalan čovjek. Ne, ništa to ne znači, treba slušati. Autoritet treba slušati biskupu. Sam rekao, vi imate zakone kako ih vi tumačite, a ja imam savjest, to je jedan jedan. Svi moraju slušati kako ja imam savjest. I gospođa koja mi je, koja je zna, jer je na nazor,
Ona bi je tu knjigu poklonila osmi grijeh poslu i napisala posvetu onome koji nikad, koji griješi kao i mi, ali nikad nije pogriješio protiv ove osme grijeha posluha, poklanja tu knjigu. Da sam rekao, Mirjana, da ti si pametna, pa ti znaš da sam ja pogrijeo zavijet poslušnost. Jer kako se drugi mogu odgajati talibani, nego da slušaju bez prigovora, zato je se razvio talibanizam kod nas. To napominjem često puta tajne vrijeme, talibanstvo nije geografski pojam. Zapak, talibanstvo, taliban znači učenje. Ako i gospod nauči Kur'an, naduga valjda na pamet i gotovo je. Piše istina autoriteta, vidite u Sulemanu veličanstvenom kako glava ide, kad on odredi. Gotovo je, ne treba više ni kriziva, ni suda, ni ništa. Ali u crkvi je bio drugi vatikanski koncil. Sad imali smo se da ja nisu govorio o koncilu? Nema. Jer koncil kaže da je potreban dijalog, poštivanje dostojanstva i pravo na različitost. To je upravo nova paradigma koju ja želim u prisutnosti. Dakle, ne ide. Civilizacija je prožeta sluganstvom, posluhom i što autoriteti kažu. I jedna asocijacija, s tim ću završiti, pa pitanja mogu biti. Pitanje su velikog filozofa Bežajeva. Znaju se li to i u Pulisku na jednu jednu. Bežajeva su pitali 1923. Što se je nova dogodilo u Sovjetskom savezu nakon oktobarske revolucije? Bežajev je odgovorio, ništa se nova nije dogodilo, vratili smo se u srednji vijek. A u nas se je produžio srednji vijek. 90. godina. S pregom trona i oltara. A zašto se ništa nije promijenilo? I u političkom životu, kad mi ovdje misleći ljudi i hrabri ljudi želimo razgovarati, bila su 1919. Vrhovni Sovjet odredio je pravila strukturu ponašanja kako učvrstiti komunizam ili socijalizam. Pa su bila tri M. Monolog, monopol, monolit. Ja sam nadodao i četvrti monizam, jer je na istinu. Od toga se počinje. Monizam 4M. Dakle, ne onaj sastav 4M, Miro Ungar i ono. Nego 4M. Četiri okosnice, četiri temeljne vrijednosti na kojima počivaju autoritarni režimi, sistemi, patrijarhalni brak, hijerarhija crkve, 4M. Monizam, monolog, monopol i kao posljedica toga monolit, čvrsta stena. Tako da je to jati. 55. godine, mislim, rekao, samo svijet dvije institucije ima budućnost. Komunizam i Sovjetskog saveza i Katolička crkva. Jer jedna i druga počiva na istim principima, na 4F. A kad bi sad ta 4F uspostave, to pravilo onda imamo ovo što ima. Hoćemo li mi jedni okrugni stol ovakvim razmišljanjem, jednim priopćenjem nešto učiniti? Dobro, Radović, dalje zna glavno da neće. Ali ja smatram, i to je završetak, kad su me novinari pitali 2004. za novu godinu, što ću raditi u novoj godini?
da se ja u metafori rekao da će pogurat Mosor. On kaže da je onaj, pa to je ruta. Pogurat Mosor, koliko je Mosor. Ne da sam rekao Velebu. Kaže, pa to je ruta. Kaže, to nije hobi. Ovo nam je hobi. Ali je dobro raditi. Mosor je manji, lakši. Kad se zna što se hoće, da se nema straha pred svim mislima. Nema straha. I da sam rekao često puta da sam najjači kad sam sam. Zahvaljujem Ivanu Grubišiću na ovoj programu. Vjerujem da smo mnogo toga dobro čuli i korisno da. Isto tako pitali su Sizifa kako što radi, a on kaže eto bura se. Pa tako i mi mosto radi, mislimo da na kraju to će biti rezultata. Ali postavlja se pitanje sada, hoće li se ugovori mijenjati? Ja stalno govorim da treba mijenjati ugovore, to je ono na što se poziva. Treba promijeniti. U vremenima krize, treba obračunati sa svim privilegijima, a pe kriza. Ne znam da jedne bude kriza, a za druge bude masno ili kalisti na pozorjeni. Sada ću dati riječ gospodinu Robertu Matijeviću, s tim da zaboravio sam spomenuti da, imamo tri okosnice današnjeg okruglog stola, pored ovog genocida koji je najveći problem, čime se Hrvatska sad suočava, a to je osunočeno se malo na zakon o zviždačima kojeg smo potencirali prošli puta. Nakon toga imat ćemo ili u isto vrijeme, kako budete već htjeli, malo rasprave o prijedlogu zakona koji bi htjeli pokrenuti preko gospodina Ivana Grubišića, možda još preko nekih saborskih zastupnika, a to je vraćanje zakona o ispitivanju porijekla imovine i naravno prokomentirat ćemo malu korupciju u pravosuđu koja je poprimila alarmantne razmjere. Evo, Robert Matijević, izvolite. Dobar dan, ja sam se vas pozdravio. Ja ću biti malo konkretniji od gospodina Ivana Grubišića, ali ću se na početku nadovezati na njega. On je na ovo pitanje odgovorio guraču Mosor i obrazložio je da je Mosor malo lakši i da ga je lakše gurat nego Velebit. Prema tome, ja decidirano tvrdim da je najveće zlo Republike Hrvatske u ovom trenutku glavni državni odvjetnik Mladen Bajić. Ono što je vas, ovaj ovdje fascikl je fascikl koji mora srušiti Mladena Bajića i je fascikl radi kojeg Mladen Bajić mora kazneno odgovarati. Ono, redu, ali gledajte, ja sam, nažalost, još uvijek jedini građan koji je u Hrvatskoj dva puta saslušavan u Hrvatskom saboru. Znači imao sam, neko će reći čast, neko će reći privilegiju, neko će reći gubitak vremena, ja ću reći gubitak vremena, da sam dva puta saslušavan u Hrvatskom saboru na temu kriminala, organiziranog gospodarskog kriminaliteta i korupcije. I ovog puta sam im predočio evidentne dokaze o kriminalu i korupciji i nikada se ništa nije dogodilo. Ono što nitko ne zna, a što sam i Darku sada pokazao i što postoji dokument, ja sam prije 8 godina štrajkao glađu ispred Sabora i Vlade i mislim da sam bio ili zadnji ili među zadnjima koji je štrajkao glađu, jer sam tada javno rekao da je glavni državni odvjetnik Mladen Bajić, koji je tada bio čovjek koji zataškava i štiti organizirani gospodarski kriminalitet i korupciju. Ono što je moj cilj 14.10. ove godine, to je ponedjeljak, koji slijedi poslije 11. ovog mjeseca, kada se nadam da će strahovito veliki broj građana izaći na prosvjede
koje organiziraju sindikati. Moj je plan da će 14.10. započeti novi štrajk glađu, opet iz Samobora i Vlade, gdje se nadam da neću ostati usamljen i da će me doći mnogi podržati. Naime, prije 10 dana sam ponovo zatražio novo saslušanje u Hrvatskom saboru. Gdje ću saboru, ne znam koliko ste upoznati na koji način se može riješiti problem Mladena Bajića, a to je način prvo da mora odbor za imunitet, sve to skinuti imunitet, pa da se protiv njega može sve pokrenuti. Znači, tražit ću da me se sluša u saboru, da je tamo upravo sve ove dokaze, pa čak i neke dokumente koje je potpisala osobno Mladen Bajić, a ti dokumenti eksplicitno govore da je počinjen kriminal. Znači, dokument eksplicitno govori da je počinjen kriminal na štetu Republike Hrvatske, potpisao ga je Mladen Bajić i ništa nije poduzeo. Da ne govorim o svim drugim stvarima koje je Mladen Bajić nije poduzeo. Znači, osnovni problem je ove zemlje, što već de facto od prvog dana od kako je Mladen Bajić došao na to mjesto, kriminal, organizirani gospodarski kriminal, koji je temeljni problem ove države, cvjeta i raste i širi se upravo pod zaštitom Mladena Bajića. Čak i ovo priopćenje koje je Mladen Bajić konačno bio prisiljen objaviti u vezi ove emisije koja se desila prije 3 dana na našoj javnoj televiziji, kada se pažljivo isčita dio tog priopćenja, iz tog priopćenja proizlazi činjenica da Mladen Bajić ne govori istinu. Ja sam rekao otprilike svoje planove, ne želim vas zamarati tu sa detaljima. Ja se samo nadam da ću ovaj puta, za razliku od prije 8 godina, dobiti podršku mnogih vas. Žao mi je što ovdje među nama danas nisu, ne znam, gospodin Tabaković, gospođa Sonja Vlahek, Vesna Valerijović, Srećko Sladoljev, gospođa Nada Landeka, gospođa Nada iz Splita. Uglavnom, ima nas jako puno. Ima nas jako puno. Koji očito i evidentno želimo dobro. I koji smo svoj osobni interes stavili na zadnje mjesto. Ali se moramo već jednom skupiti, organizirati i pokrenuti nešto konkretno. Pokrenuti nešto konkretno. Za početak, ja sam apsolutni protivnik bilo kakvog nasilja. Bilo kakvog nasilja, apsolutni protivnik. I zato ću započeti sa mirnim prosvjedom. Krajnji je trenutak da izađemo iz nekakvih okvira Facebooka, iz nekakvog lamentiranja po internetu, da izađemo, da pokušamo probuditi ove rezignirane ljude. Ja se ne slažem kada sindikalni čelnici ili neki ljudi koji po medijima savjetuju pod navodnicima, savjetuju, to je u biti ironija, ljude da ne prijavljuju kriminal. Odnosno da ne budu zviždači. Apsolutno se s tim ne slažem. Smatram da se mora prijavljivati kriminal. No međutim, evo Darko se dotakao i te teme zviždača, i opet neke stvari ću vam reći koje niste znali. Bivša oporba, sadašnja vlast, je 2009. organizirala u Saboru veliki stručni skup na temu analiza zaštite zviždača u EU i hrvatska iskustva, gdje je bio temeljni zaključak da se donese zakon koji će pomoći zviždačima. To je bilo u listopadu 2009. godine. Znači, pune 3 godine su prošle, ništa se nije dogodilo. Znači, bivša oporba koja je to inicirala,
protiveći se tadašnjoj saborskoj većini, je sada na vlasti već 9 mjeseci, opet se ništa nije dogodilo. Nekolicina nas smo bili u ožujku ove godine kod predsjednika Josipovića. Gdje sam ja opet, koji sam se uspio svojom, a možda ludošću, možda upornošću ili ne znam čim, izboriti da sam razgovarao sa apsolutno svim političarima u ovoj državi, pa sam tako i sadašnjih predsjednika Josipovića upoznao 2004. godine i dao mu dokumente i koji je tada rekao, kad je proučio dokumente, da gospodine Matijević, tu ima jako puno korupcije u policiji i u svemu, pa dajte nešto poduzmite. Pa ja ne mrem ništa poduzmite. To je najosnovniji problem. A to je upravo na tragu onoga što je gospodin Dol Ivan Grubišić govorio na početku svog izlaganja o radu tog sabora. Gle, dok se mi građani ne organiziramo, dok stvarno ne pokušamo probuditi ljude koji su zapali, nažalost, u jednu tešku patiju i depresiju, ništa se promijeniti u ovoj državi neće. Samo će biti gore i gore. I nama, i našoj djeci, i budućim pokoljenjima. To je cijeli problem. I sad samo postavlja se pitanje koliko će se naći ljudi koji su spremni sve to pokrenuti. Na ovaj način, štrajkom glađu, jer gledajte, ja sam 2004. godine bio u medijima prikazan kao najveći kriminalac, najkorumpiraniji, protiv mene su se vodili procesi, ja sam sve sudske postupke dobio, pokazao sam im da niti sam korumpiran, niti kriminalac, prema tome može se. Može se. Evo, ja sam vam toliko htio reći, nadao se da će više medija biti prisutno i da će to malo nešto se tako trljati. Neće, jer mediji namjerno izbjegavaju ovakve skupove, jer ne žele o tome pričati. I opet, da se o tome govori i da ljudi vide, moraju se pokrenuti nekakve ovakve akcije, kao što ju ja namjeravam pokrenuti evo danas za jedan dan. Hvala. Sada ćemo Roberta i naravno da ćemo ga podržati u njegovoj teškoj borbi i nadam se da će imati rezultata. Stvarno je što je glađe vrlo jedna ekstremna i radikalna mjera, ali očito je to jedini način borbe pojedinca protiv sistema. Evo, sad... Ako mogu replicirati odmah. Ovdje se radi o genocidu. Ne bih želio da samo gospodin Matijević bude žrtva genocida. I protiv sebe ne smiješ činiti genocida. Pa naravno da neću, ali, ali gledajte ovako. Moj prošli štrajk glađu je trajao 3 dana. Treći dan mi je posao osobno glavni državni odvjetnik Mladen Bajić, koji mi je prijateljski savjetovao da mi to što radim nije pametno i da se maknem. Postoji i audio snimka tog kako on to meni savjetuje, koji niko u ovoj državi nije želio objaviti. Niti tada, mislim da će danas netko objaviti. Nije nikakva ilegalna audio snimka, da se razumije, da nije nikakvo kršenje zakona. Tako da, ja vjerujem da ipak možda do toga neće ni doći. Jer osnovi razlog radi koji ću još raditi glađu je taj, da me se službeno sasluša u Saboru, gdje ću im dati sve ove dokumente, argumentirano reći zašto Mladen Bajić mora odmah biti smijenjen, a nakon toga kazneno procesuje. I sad moj problem sustava koji će staviti novu Mladena Bajića. To moramo mijenjati. Se kada je jedno spomenuo vas. Kođe kako ono igre. Ma naravno, ali gledajte. Moramo se nadat. Znači možda staviti nekoga kao što je bio Rohatinski. Ja se ne bih složio s vama, Don Grubišić. Zašto? Zato narod mora shvatiti da niko nije nezamjenjiv. Pa nekad dođe isti Bajić, nego Blizanac. Brat Bajić nek dođe. Ali biti je da se on zamijenio. Postoje braća Bajić.
Razumijete da kad sam da imamo tisuću bajača imamo. Ali ovaj se ne minja, vidite, ima se ne minja. Prvo ćemo sa izlaganjima, pa ćemo onda replicirati. Vrijeme je potrošeno. Mi se možemo kratko par riječi. Ja sam za razliku od ovih sada Grubišića, ja sam optimist, ja mislim da mi nismo sredni mi. Da pače. Mi smo bez prvog je put i zahvaljujući tehnologiji, zahvaljujući komunikaciji, tu možemo jako brzo skočiti srednje dvije fakultetske linije. I to prekino ovako, tuk, i gotovo. Znači se o tome da sve institucije u Hrvatskoj danas, pa baš sve, počeši od Caritasa, pa do vrha gore do Bajića, su korumpirane, totalno korumpirane i kriminalne su. Ali to se vrlo brzo može riješiti. Vrlo brzo može riješiti. Prvo redu, sabor može, sabor koji je izabran, oni su sami sebi izabrali. Oni sami sebi izabrali, postoje i milion viška birača, oni prave liste i sami se izabrali. Prema tome, od 1.600.000 ljudi koji glaze na izbore, milionima viška mogu raditi šta ko ih je volje. Ne treba tu neko algebra, ni matematika, ni fizika. Znači, to je kao prvi. Opet, znači, izbori su problemi. Promjena izbornog zakonodavstva. Zakonodavstvo, to su problemi. Promjena, radikalica, korijenita. Da bi u svijetu postoje države gdje su ljudi slobodni i sretni, i nemaju ovakvih problema kao što mi imamo. Iako smo mi jako mali, ali ima i malih država koje su isto srećene. Zapravo, šta mi trebamo? Mi trebamo takozvanu demokraciju. A demokracija je u stvari diktatura. To je diktatura reda, umjesto nereda i kaosa, diktatura odgovornosti umjesto poslu grijeha, dobrosti i posluha. I treće je kontrola. Ono što fali ovdje nema nikakve kontrole. Znači kontrola institucije. Jedan drugo mora kontrolirati. I narod, i ljudi, bez straha, moraju kontrolirati institucije. I kad imate te tri diktature, onda imate demokraciju. Mi nemamo demokracije. To je što je nešto osnovno. Drugo bi nešto dodao u vezi genocida. Genocid i homocid i tako dalje. Genocid nije samo istrebljivanje Indijanaca u Americi ili onih aboriđina u Australiji i tako dalje. Genocid ima i drugih komponenata. Jedna je sprečavanje rođenja. Znači, mi, hrvatski taj narod, kao nacija, se praktički nestaje. Jer se puno manje ljudi rodi nego što umire. Drugo je ono što dolazi sad jako najvažnije, to je iseljavanje. Masovno iseljavanje. Masovno iseljavanje i to upravo onih ljudi koji su znači smanjivanje IQ nacije. Totalno. Mi praktički liframo najbolje od vas imamo. Drugo je nanošenje tjelesnih i duševnih povreda. Putem pravosuđa, putem šta imate odvjetničke tarife, pa ako hoćete govoriti, govori isto 15% ili 18% imate te zapisne kamate koji su nekako. To se ne može zamisliti u svijetu. Danas je LIBOR 0,75%, a vi imate 15% kamate. To je uništavanje praktički ljudi, to isto spada u genocid. Znači, dugotrajnost tih sudskih postupaka koje traju po 10-20 godina. To je sve spada u genocid. Mi smo se sastali tu u stvari zbog toga da bi štitili sami sebe, odnosno mi smo svi žvižgači, do nekle, neko više, neko manje. Ovakvih problema, kao što ima Matijević, tih ima na desetke i desetke tisuća. Ljudi ne izlaze svi varno sa svojim problemima, ulače se svoje milije, štite familije, kako već idemo.
Ja bih samo zapravo ja bih završio s tim, ja sam dosta rekao. Ja sam optimist. Ja mislim da se sve to jako brzo danas može riješiti. Mi ne živimo u srednjem veku, mi imamo internet, znači komunikacija postoji sa svih strana. Topla voda je izmišljena. Ja sam, kad smo bili kod gospodina Josipovića, nas 15 zviždača, kad smo ga pitali da donese taj zakon. Taj zakon je nekako donese, taj zakon o zviždačima postoji. Mi smo potpisali sve konvencije što god postoji, konvenciju o genocidu, konvenciju ljudskih prava, konvenciju o korupciji, sve. Ti zakoni su već unutra. Ti su iznad ustava. Prema tome sve postoji. Ali i praktički gospodin Josipović nas nije razumio. Topla voda neće izmišljati. Razumio da je uzdi što blokira sve. Mislio je što sve blokira. Mislio je jedan. Sve. Ok, zahvaljujem vam gospodinu Radomanu. Riječ prede gospodinu Švarčiku, 3 minute. Ja se zovem Paškić. Kad ste nabrojili probleme, onda ima 4,5 miliona problema. 4,5 miliona stanovnika su pokradeni svaki za 24.000 euro. Manje 260. 4,5. A broj nije baš. Nije broj. Ovako svaki stanovnik je pokraden za 24.000 euro. Svakog stanovnika kamatare za 12.000 eura. Kamatare nas sa našim novcima. Program pljačke je smišljen u Zagrebu. 1976. je počelo u upotrebi putem banaka. Glavni direktor te banke za osnivanje LHB banke u Frankfurtu je bio Stane Dolanc, osnivači te banke, Zagrebačka banka, Jugobanka, Beobanka i sve ti novci stoje van. Uglavnom, Hrvatska nikom ništa ne ljubi. Problem Bajića ne može se riješiti u Saboru, Bajića se treba locirati da ne može ući u svoju posao radu. Kad se to napravi, onda će u Saboru... Nažalost, to je nasilje. Ne, nije nasilje, oprostite, nije nasilje sprečavanje nekoga da pljačka narod. On je suučesnik u pljački. Pa, oprostite, samo dozvolite. Gospodin Bajić je 9.6.2004. godine dobio nalog od vlade Hrvatske, tada je bio predsjednik Ivo Sanader, da ide izvršiti kontrolu Zagrebačke banke. Ministarstvo policije, ministarstvo pravosuđa, državno odvjetništvo i ministarstvo financija. 9.7. ako nije se znao, ministarstvo pravosuđa i državno odvjetništvo, Vladimir Bajić, do dana današnjeg on to drži u ladici. Pa, oprostite, Vladimir Bajić je kriminalac kojeg ja potpisujem. Mladen Bajić, kad je završio pravni fakultet, prvi njegov posao je bio gospodarski kriminal. On je s tih razloga doveden tu i radi taj posao. Vi ne možete Bajića mijenjati u Sabor kad on njih drži, za svakoga ima u vladici nešto. Vi možete njega samo locirati, oprosti, ja sam osoba koji je bio u zatvorenim prostorima i morali su mi platiti, a onda mi nije bio cilj rušiti ovo, nego probiti bravo. Brava za razbijanje čitave te kriminala je Bajić, a ne neko, rat je rat. Imate gospodina Lošu Domazeta koji je sad potvrdio, 1987. je planiran, a rat je planiran i prije. Čekajte, mislim, rat da bi se počelo, jer imate dvije grupacije banke. Sanader je smijenjen radi Hypo banke jer je inzistirao da dobije dozvolu. 1982. godine je kupljena Hypo banka od strane drugih tehnomenedžerskih struktura i od tada
Ta banka nakon 90. počela se širiti ovdje. Ona je bila banka koju bi Samoborska banka kupila dva puta, gospodine. Ona je postala sada radi toga je došla. A vi ne možete ništa razbiti ukoliko se ne počne razbijati međusobno. Bez razbijanja Bajića vi možete ići u Sabor štrajkati. Kod Bajića svi bi trebali doći podršku. Nije Bajić sve da trava. Točno. Okej, gospodin, baš to zahvaljujem. Mislim, prosti da je. Možda sam bilo. Višnja, vi ste se javili za riječ. Da. Ja se zove Višnja Škrblin. Moram priznat, nisam neki govornik. Ali sam borac za pravdu. Gonit ću prokletu pretvorbu i privatizaciju. Barem koliko me Darko zna, 12 godina, a bilo je prije samo što je bilo anonimno, jer mi je bila ugrožena obitelj i ja isto, ako dirnem te sve te krave, dakle tada je to bio hercegovački lobby, bit ću jasna i glasna, zaštićeni od samog vrha, Gojka Šuška i tako dalje. Dakle, samo da ne dujim, samo 3 minute, reći ću što je najnovije. Ja sam došla u Sabor, čak sam bila i pozvana da dođem u Sabor od gospodina Hregara koji me sa, na Trgu Bana Jelačića pozvao vizavi mojeg transparenta kojeg je uvijek piše tako narodnim riječima da bude u nekom u nekim stihovima da, se, da, da to postane ljudima u muku, jel da? I pozvao me sebi da dođem osobno. Ja sam došla. Dakle, sa papirom gdje sve decidirano piše o kriminalu u montaži Enikon, točnije, gdje je ukrađena silna lova, gdje je dokumentirano i točno koji su ljudi sudjelovali u tome. Ja sam mu dala kompletnu dokumentaciju, naravno fotokopiju, i gospodin Hregar je bio vrlo uljudan, vrlo pristojan, i rekao je, znate, ja sad kad se obratim Bajiću, sam se ja naravno kad sam rekao Bajiću, tako dalje, ja kako se obratim, vi se možete, ali ja kako se obratim kao predsjednik Ureda za zakonodavstvo, čini mi se da je tako naziv. Onda će to biti malo drugačije, ja vam vjerujem, gospodin Hregar, držim fige. Ali pazite, u toj cijeloj aferi je toliko ljudi uključeno kojima vi svakodnevno pružate ruke. Nisam baš sigurna kako bi to išlo. Bez brige mi budite. Ja velim kad mogu pozvati vašu tajnicu, da čujem rezultat, jer sam malo nestrpljiva osoba, kaže on za 14 dana. Ja sam zvala, gospođa Gordana se čini se zove, i ona meni kaže, da, ja mi je došao odgovor gospodina Bajića, gledajte, meni je samo rekao, moj predsjednik, kako ona naziva gospodina Hregara, rekao mi je, recite gospođi Škreblin, žao mi je. Ja velim, šta to znači žao mi je, mislim, jel mu je žao da nije dobio odgovor ili šta mu je žao. Ja sam mu posebno napisala jedno pismo gdje sam mu sve zapravo razložila, nikad mi se više nije javio, jer mislim da su to velike kukavice. To su velike kukavice, to je taj posluh što je rekao Zoran Grubišić. Znate, kad gledate ove silne, velike ljude, velike direktore, koji su manipulirali narod, radnike, koji danas dođu kao svjedoci ovom Sanaderu, pa mene je sram, pa prestrašno, ja ga ne bi ni štapom dirnula, da je moj muž, ma ja se ga taj čas odričem, ne bi provjela ni baš ne bi sada, ko je to vidjeta, ko je to smrat. Mene više niko neće tući. A
ako trebamo umret, ajmo umret pored, nek ide zašto smo umrli, a ne da se ubijemo sami kao što čovjek ubio prije nekog vremena. Moja djeca ne mogu u školu jer meni niko ne da radi. Znači ja svoju djecu ne mogu školati, posuđujem novce da mi mogu preživjeti. Zašto? Zato što sam surađivao sa državnim odvjetništvom, što su me izigrali, što su napravili majmu rodne. Gospodine Matijević, 14.10. imate mene istu minutu kad vidim. Znači samo ste produžili moje namjere za 7 minuta. Ništa se nije dogodilo, dakle nemojte očekivati da će to proizvesti nekakav efekt. Jer jednostavno ljudi su umrtljeni. Od njih se zabavlja sa, ispričavam se, na guzicama i sisama, na portalima i to se gura, vašar je, nikoga više ne biraju vaši problemi i svi su vas zaboravili. Ono što je bitno u cijeloj priči, vi se nadate pomoći vam ovaj političar, onaj političar. Jedan moj klijent to kaže ovako, zamislite da je tamo nekakvo namirenje. I zamislite sve te stranke kao redove prema tom namirenju. Njima je samo jedno pitanje u glavi, ko je sad na redu? I ako je ovaj na redu, ako je ovaj u ovom redu četvrti, a ovdje može biti treći, onda prelaze iz te stranke ovu. I tu se svako mešanja samo ko je na redu za namirenje. I niko vas ne doživljava, morat ćete se boriti dugo, ustrajno i žestoko. Morat ćete, imat ćete rijetke medije koje će vas pratiti. A ja ne vjerujem u mirno rješenje, znači mirno rješenje je utopizam. Samo sekundu, rješenje će doći. Kad bude većina ljudi koji su danas na bilo koji način dotirani od države. Danas još uvijek puno više ljudi plaća država nego što živi u privatnom sektoru. Onog trenutka kad taj omjer bude malo drugačiji, kad bude više ovih koji imaju problema od ovih koji su mirni, šute i primaju plaću, onda će doći rješenje samo po sebi. Ali oni će se truditi to odgoditi još jako. Evo, neću ja reći. Antonio Rebić. Evo, ja bih rekao, moje ime je Antonio Rebić. Evo, ja sam ova ljudi zbilja svima divi. Ja nemam problema kao što imam gospodin, ja živim, radim vani, imam urednu plaću, živam, ali sam jako, nisam sabitljiv. Znate, to je moj jedini problem, imam problema isto sa državom kao svaki u vi. Ali smatram i ne vjerujem u jednu, kako bi rekao, tu mirno rješenje. Mirno rješenje nije bilo ni kad su se ovi mijenjali. U stvari oni nisu se promijenili, ali nijedna revolucija nije donijela, došla s mirnim rješenjem. Ja ne vjerujem u te stvari, to me povijest naučila i smatram da ako se želimo boriti s nečim, moramo se prvo dobro organizirati, jer oni su jako dobro organizirani. Onda stvar, ja sam učio i upoznao sam jako puno pravih mafijaša u Italiji. To su udruge koje su jako, jako dobro organizirane. Bolje organizirane nego država. Evo vidite, Don Grubišić je govorio znači, o našim mafijašima, znači oni su jako dobro organizirani. A mi smo nikako organizirani. Naša organizacija je jednaka nuli. Nuli. Ja gledam, evo, jedina lijepa stvar, mi smo jučer, ja, Radovan, gospodin Lukić i još par ljudi smo bili na sudu kao javnost i slušali smo kako sudac i odvjetnik tužitelja maltretira ljude, tuženike, zato jer su ih prijavili, zato jer su ih kriminali itd. Mi smo se svi četvoro digli i rekli smo da to više ne možemo raditi. Znači, mi si trebamo udružiti i pomagati jedan drugom. Znači, kad je neko ima neki spor, trebamo doći. Trebamo slušati, jer smo sutra svjedoci, jer smo sutra u tom cijelom problemu. Jer ako se ostavimo sami, sami ćemo i poginuti. Znate, junaci i heroji uvijek ginu u ratu. To budite sigurni. Znate, čovjek treba imati saveznika i treba se udružiti. Samo trebamo biti pametni i pogleda da nas ne pojede ta revolucija. Znate, obična revolucija jede svoje djece. U toj cijeloj priči. Revolucija jede, sam jede svoju djecu, a revolucija očeve. Iznimno ćemo dati ono da replicira je morao otići, pa ćemo mi nastaviti sa raspravom. 22.12.
12. početak zasjedanja sabora i pred saborom ja dolazim i čeka me cijela jedna grupa predstavnika udruga oko kuće ljudskih prava. Jedan od njih piše, evo našeg zastupnika za mene. A ja, kako sam mogao viknuti, rekao sam, vaš zastupnik nisam, vi ste se dobro organizirali u kuću ljudskih prava, koju vam je dao Bandić uređenu, imate vrlo visoke plaće, koristite EU fondove i fondove za udruge u Hrvatskoj, a znam i vezu koju preko koje dobivaju. Jer vaš nisam, vi ste ostali na tribinama, a ja sam ušao u igru, ali nisam vaš zastupnik. Jer se niko od vas nije prijavio, idemo u savjet, idemo imati 10 ili 20 ruku, idemo rušiti ovo. Strukturu je teško srušiti osim načina na koji si oni se gradi. To je problem. To je najglavnije. Jer mi pojedine ljude možemo mijenjati, ali su oni produkt strukture. Grijeh struktura nije Bozanićeva riječ, nego riječ jednog teologa u drugom Vatikanskom saboru. Grijeh struktura rađa posljedicama u narodu. Dok se te strukture ne smire i ne urede, mi ćemo problema imati. Ali demokratskim načinom, ja sam za to, vidite, jedan mi odvjetnik piše kad sam dobio suspenziju, Don Ivane, ako treba sud, tu sam. Nema šta sud, to je reći, jer u ugovoru Hrvatske i Vatikana crkva je samostalna, je autonomna na svom području, a država na svom, on se ne dira, on se dogovara. Crkva je ostala na tribinama i navija i dobro zarađuje. A ja sam ušao u igru i znam kako je to teško. Kako je to teško. Onda mi taj odvjetnik piše da je nadbiskup Barišić suspenzio mene kao saborskog zastupnika 2. siječnja 2012. A ja polažem zakletvu 22.12. prekršio 26 pravnih iz ustavnih normi. Ali se niko nije javio, ni predsjednik suda, ni predsjednik Mladen Bajić, da se krše ustavne odredbe hrvatskog ustava i hrvatskih zakona kad se saborskom zastupniku legalno izabranom uskraćuje pravo i na mirovinu, jer ja sam u mirovini od 17.8.2011. ali do danas kunu nisam dobio. A mi su mi nedavno govoriti župnik u župi gdje sada boravim, blizu Splita, u dogovoru sa nadbiskupom. Dakle, sankcije su počele prije. Ja ne odustajem od svojih stavova, ali sasvim sigurno ni ovo od svojih ne odustajem. Dobro je da je tma srednjeg vijeka, ja bih gorio, jedna lomača bi bila više. Nije više srednji vijek, ali mi moramo organizirano mijenjati strukture, korijenite promjene, zaradite za jedan štab, ti znate, jer inicijativa ima puno, ali se ne prepoznaju voditelji i karizmatične osobe koje su spremne stati na čelo, i pokrenuti ove. Iz tih 60 udruga u kući ljudskih prava, 60, tako su oni hvale, nitko nije, i svi su zaposleni, nitko nije ispod 12.000 kuna mjesečno. Nitko plaća Evropa da oni će kontrolirati vladu i sabor, da će izvješće, zato su plaćeni, da se ništa ne mijenja. Jer je to tako? Rekao sam, vi, vaš zastupnik u saboru nisam. Ostali ste na tribinama, dobro plaćeni kao i crkva, u igru niste htjeli ući. Treba ući u igru. Igrati igru,
koliko izdržim, ali treba igrati igru. I tim sredstvima kojima oni vladaju, pokušati. Pardon, Renato Majnarić. Replik je kasnije mišljenje. Evo, je izlaganje. Večer, ja poznajem sve ove prisutne. To su glavne goste koji su sve izložili ovako kratko svoje mišljenje i stavove. Ja sam jedan od žrtava, recimo, pravog čak koji mi je trebao biti na današnju tema. Znači, temeljito pokrati na području Gorskog kotara i Dalmacije, ovaj i kod Zadra. Primjer sam bio kod svih gotovo institucija, Republike Hrvatske, čak i kod ministra Pravića, predsjednika države, gospodina Bajića. I mogu reći to da sam po građanima i prevarim svih njih. Preuzeli su dokumentaciju uz obećanje da će to biti rješeno po zakonskim postupcima. I umjesto da se dogodi ono što sam ja očekivao, ne kao neki najavni građani, ali radim s vama, evo što kažu, uz pomoć nekih ovdje ljudi koji su prisutni, mjesec u njegovu pomoć. Ne samo da su me prevarili, nego su dokumenti dostavili drugo znanje koje sam pojeli dobre krivotvore. Ja sam dobio te dobre krivotvore da uvjerene koje sam platio 1000 kuna. Pa mi sad zanima bilo pitanje koje je ovako možda nesuvislo i suvislo, zbog čega danas nema nikoga tih udruga koje se toliko eksponiraju po medijima, a govore o svojim prisutnosti, znači u javnosti, u medijima koje daju sve izvještaje prema Europi, a da su, koliko sam čuo i ljudi koji govore sa njima, pregovaraju, koji su financirani te ovdje izvana, znači od dvije donacije, da su njihove izjave i mislim što kao izvješća frizirane. I sad me zanima koja je njihova odgovornost, kako prime nas građane, preuzmu dokumentaciju koju su ljudi na rubu očaja, još uvijek molio sam mlada, sam pun energije, volje za sve to, kad ljudi na grubu egzistencije dolaze kod njih, gotovo plačući, i kao nekako mrtvo, tiho, sluša njihove ovako izjave, dokumentaciju, plus mi to jednostavno pacio registrator i mi postavljamo statistika, gdje recimo u jednoj tu ugruzi ima 1000 predmeta. I zanimljena mi sam jedan, koji je zanimljena neslučna informacija, da je pogled bez trigi za Hrvatsku pravošće zatvoreno, da postoji jedan zadnji monitor, pa mi zanima, ti su ti monitori zadnji u Republici Hrvatske banke, evo to je važno. Don Grubišić, spasite Split, molim vas. Ja bih samo ovaj, rekao... Molim vas, spasite Split. Gospodine Don Grubišić, ja sam stvarno ozbiljan i nadam se da 14.10. kada dođem pred sabor, da ćete mi podržati. Ja ću sigurno podržati, ali... Ja samo tražim da saboru... Ali ste nam dragocije i da živite i da radite... Živjet ću ja bez brige, gospodine Don Grubišić. Ne, da živite i radite. Ja ću živjeti i raditi, to nije problem. Ja samo želim da sabor, znači da svi saborski zastupnici dobiju ove dokumente zašto Mladen Bajić mora odmah biti smijenjen. Nadam se da ćete mi tome pomoći. A imaš vi potpisao kaznenu protiv Bajić? Učinit ću, ali vam kažem... Ne može se otkazati. Ne može se otkazati. Ne, sustav! Naravno, nije članak 176. Stavak 1. Drugi se radili, znači... Nastavljamo dalje. Evo, znači ovo je primjer, tako? Da, je. Znači, planiram samo pitanje. Postulja snima, tako ćemo imati ove... Pogled na strip. Da, to ćemo imati. Zapisnicima ćemo to napraviti. Evo, sad ću dati riječ ovoj mladoj dami, pa onda gospodinu ove... Ja sam Karlo Dragić, ja sam prosvjednik. Moje mislim da. Ovako, znači sa ovog iskustvenog nekakvog dijela ovog prosvjeda, da bi se podigao prosvjed, ljudi se moraju educirati, ljudi nisu educirani, ljudi ne znaju koja su njihova prava, ljudi neće izaći na ulicu zato jer zovu sindikata, nažalost, doći će članovi sindikata, ali neće doći ostali koji trebaju doći da bi ti prosvjedi bili ozbiljni, da bi se dobilo na masovnosti, koja u principu je najbitnije, jer kad je nešto masovno, onda je to automatski i u ovom današnjem svijetu popularno, a što je popularno, to se radi. Tako da bismo podigli prosvjed, da moramo raditi na edukaciju. Moramo ih motivirati na neki način. Nažalost, svi su postali apatični i ovo vrijeme je zaista gadno vrijeme za živjeti u ovoj zemlji.
načina kako da opredali. Lijep pozdrav svima, Milenka Šora. Ovo stanje posle totalitarne tranzicije u kojoj se mi nalazimo, hoće li nas ona kao takovo izručiti Europskoj uniji, a da se mi do tada uopće ne demokratiziramo u smislu onoga zahtjeva koji je zahtjev svakog građanina Republike Hrvatske. To je pitanje pred kojim mi stojimo i na koji način uspostaviti onaj autoritet koji je ovdje govoren, koji termin je autoritet u demokraciji, ostalo, dakle, autoritet istina, ne? Istina autoritet. Na koji način uspostaviti ono što je ne samo ekumenski, nego je, dakle, civilizacijski standard, a to je dijalog, to je poštovanje dostojanstva drugoga i pravo na različitost. To su i demokratski, nije to samo ekumensko način. Ja moram reći, da ne bi duli, jer ovdje smo ograničeni na stranite slučajeve, da sam to stane post-totalitarne tranzicije, jer ono se u nas doista može govoriti, jer ako Francuzi govore, njihovi analitičari vjerodostojno govore o post-totalitarnoj demokraciji, mi doista smo po svim elementima post-totalitarnoj tranziciji, koja još nije opisana, niti mi opisujemo, ali se kroz ovo što se ovdje govori, djelomično opisuje. Dakle, kako to uspostaviti, nisu li tu preskočene neki postupci demokratski koji su, za koje je bilo zaočekivati da će biti urađeni, međutim oni nisu urađeni jer cijeli sustav, ovi koji se namiruju, ovdje spomenuli odlična riječ, koji se namiruju, ostao netaknut, on je regeneriran, reekipiran, to je onaj sustav koji ovdje stoji od 1918. 1945. A može se govoriti i vratimo se na Austro-Ugarsku što je govorio Starčević. Dakle, oni, to je regenerirano i oni koji su se, dakle, žrtvovali za slobodu i demokraciju, dakle, narod, klub, ljudi, borci, radnici, majke i ostali, oni su zapravo lustrirani. Dakle, tu spominje nimalo slučajno riječ lustracija. Vi znate da mislim da smo mi Hrvatska jedina država postkomunistička koja nije donijela lustracijski zakon. I kako ćemo mi uopće uspostaviti to višeglasje, kao da ne govorimo slobodne medije, ako mi nismo tu formaciju koja je bušila temeljne slobode čovjeka i naroda, ako je nismo ilustrirali, a ne ilustrirali, dakle, ni ilustrirali, ni osvijetljeni nismo mehanizme, one koji su se namirivali, koji su naučili da se namiruju, koji su vrijeme rata namirivali, koji se posle rata namiruju, koji su upravo stvorili ove uvjete u kojima pristavi mladi ili manji mladi odlaze, jer oni nisu unutar tog koncepta onih koji se namiruju, da bi odlaze. Ako događa se ovo da se ubijaju, da prosvjeduju, da se samo uništavaju, jer je unutar toga postavljen ovaj koncept kako zapravo iznutra razoriti sve vrijednosti društva i naroda koje drže društvo i narod kao takovi. Jer mi idemo red velikih naroda po tomu što smo duhovno, civilizacijski, demokratski, dakle, stoljeća sedmog što smo veliki narod. A nama se to sve sustavno urušava. Budući da sam od onih tihih uvjetno kazano koji o tom govorio i pisao kada jesam, ja sam mogu reći od 1997. kada sam javno sudio napadanje Vlade Gotovca i objavljen moj prosvjedni tekst, a osobito od 2000. izložen sustavno masmedijsko-političkomu linču i egzistencijalnom gauziju. Dokumentirano, knjiga kada bude objavljena, vidjet će se što rade ovdje ljudi sa imenom i prezimenom, a u slučaju Predraga Matvejevića, ja sam tužio nekoga koji je mene grubo oklevetao, izvršio masovni linč, naravno, ja sam tražio samo da mene sud zaštiti sukladno Ustavu, Europskoj konvenciji, Ustavu Republike Hrvatske zaštiti od toga nasilja. Sud je simbolično presudio po zakonu, nisam tražio nikakvu ni naknadu, niti zatvor, niti bilo što, nego jednostavno, dakle, radio sam svoja elementarna prava. Nakon toga traje pak linč takvih dimenzija u koje se uključuju i vrhovi države, uključivši doktora korupcije Ivu Sanadera, koji je kao premijer Republike Hrvatske, kao predsjednik HDZ-a, u izravnoj televizijskoj udarnoj emisiji Dnevnik osudio tu simboličnu presudu sudca koji je sudio po zakonu i stao na stranu, dakle, kršenja brutalnog temeljnih ljudskih prava, nekoga koji ima ime i prezime i valjda bi trebao biti jednak pred zakonom da izvinite. Samo toliko i sve vas pozdravljam u tom zagovoru više gasnja i slobode i istine kao odmah da vam kažem, ova tema lustracije bit će tema sljedećeg okruglog stola koji će biti političke prirode, pa ćemo u tom pitanju nešto napraviti. Prijavljujem se. Nada Landeka, Veljko, ćeš li poslije?
Večeras je toliko puno tema da je teško se samo na jednu sredotočiti. O temi genocid sam već pisala, tako da mislim da je sve o tome rečeno, također i o temi pravosuđe. I sad kad sam se danas pripremala za ovu temu da bih rekla nešto što do sad nismo rekli, onda sam išla analizirati po čemu smo mi najgori i što je uzrok genocida, a po čemu smo predvodnici u Europi, da tako kažem. Pa evo, uzela sam neke zanimljive tabele danas na ovaj razgovor i to sam